Bog nas je pogledao sa ovogodišnjim produženim miholjskim letom. Jeste, Bog mi. Ali, koje narodu, Milorade, Ukrajine, nažalost, ne znači mnogo. To je tačno. Čeka nas teška zima, ali i teške odluke. A često i izostanak odluka, nekad je također odluka. Kako ćemo dalje? To si dobro rekao. Kao do sad ili malo drugačije. Razgovaramo sa advokatima Milom Janković i Čedomirom Stojkovićem. Dobrodošli. Dobrodošli, izvolite. Poštovanje, gospođo Mila. Poštovanje. Poštovanje. Poštovanje, gospođo Stojkoviću. Dobro jutro. Videli smo se. Vi stalno pored mene sedite. To je dobro. Kako kaže, prijatelji držite blizu, a koji vam nisu prijatelji još bliže. Dobro je. Tako su mene naučili neki Grci sad. Ne znam da li su u pravu. Ali jer se to odnosi, možda se to odnosi na Milorada. Ne znam, pa on sad treba da se izjasni da li je prijatelj ili nije prijatelj. Svakako je blizu. Zašto bismo bili neprijatelji? Pa ja ne, zato i kažem, prijatelje drži blizu. Prijatelj ili nije prijatelj. Ima prijatelj, nije prijatelj, ne prijatelj. Za ove kategorije se uklapate, tako da vama je izbor. Pošto imamo dva advokata, ali imamo jednu damu, dozvoljavate da prvo pitanje postavim gospođi Janković. Gospođo Janković, vi ste živjeli na Kosovu i Metohiji, poznajete mentalitet, rekao bih, i Albanaca i Srba. Sutra ističe rok za ove Kurtijeve tablice, preregistracije i tako dalje. Takozvani premijer tih privremenih institucija, ja ga zovem takozvani, Kurti odbija da produži rokove. Da li može po vama doći do nemira? Pa ja ne očekujem nemire, ali očekujem miran protest Srba na celom Kosovu i Metohiji i smatram... I smatram da će se izbeći bilo kakav sukob. Ali ono što bih ja rekla, s obzirom da sam rođena na Kosovu i Metohiji, da sam se čak za vreme studija bavila i novinarstvom, tako da društveni život sam upoznala do tančina. Kao novinaru vam je sve otvoreno. Čak sam u jednom prilikom... U jednoj emisiji, bila sam urednik emisije na zajedničkom talasu, verovatno se sećate te kultne emisije, i onda sam kao mlad student zvala muzičku urednicu koja je bila Srpkinja i kažem, ajde molim te Biljana, umjesto 3 albanske, ovog puta ćemo staviti 3 srpske pesme, jednu tursku i tako dalje, jednu albansku. Posle toga sam imala mnogo velikih problema. Navodno je Mahmut Bakali intervenisao, zaboravila sam na ključ. Onda navodno je to rekao urednik Dobrica Milićević, vi se njega sećate. Ja nisam bila lenja, došla sam u Beograd, kaže koleginica, vaša emisija ocenjena kao vrlo dobro. Šta bih još istakla za taj period čisto, to je posle 75. godine donošenja onog nakaznog ustava koji je praktično stvorio neku ingerenciju u Kosovu i Metohiji. Recimo, programska šema je tada bila 12 sati srpskog programa, 12 albanskog. Kada sam završila fakultet, to je bilo 2 sata je srpski program imao i tako dalje. Međutim, da se vratim sada na ovu temu. Ja smatram da je prethodno pitanje, da ne bih, ja nisam političar, nisam analitičar, ali kao advokat koji je učestvovao u svemu tome i pratim, naravno. Smatram da je prethodno pitanje svih pitanja realizacija Briselskog sporazuma o formiranju zajednice srpskih opština. Oni se pozivaju na Ustav Kosova i upravo odugovlače, s obzirom da ovakav predlog kako je došao iz Brisela podrazumeva i izvršnu vlast Srba, što je jako značajno i za formiranje svih institucija o značaju za život Srba, opstanak, funkcionisanje i tako dalje. Međutim, Kurti odbija upravo iz tog razloga i hoće da to bude neka neformalna organizacija, što se Srbi zaista protive. Doći ćemo do zajednice. Srpska opština se zadržimo mi na tablicama još malo. Čedomire, 9.000 vozila na severu Kosova, ima tablice izdate u Srbiji sa gradovima Kosova. Većina Srba na Kosovu ima RKS tablice, ove zvanične kosovske tablice, svi oni južno od Ibra, kojih je više, i još mnogi na severu, jer sa ovim tablicama ne mogu da idu u Prištinu ili u Štrpce ili tako dalje. I sem toga, od 5 prelaza, samo na 2 se može ući sa ovim tablicama Mitrovica, na 3 ne može. Dakle, zašto ovolika frka oko tablica kad prosto ima mnogo važnijih stvari, to čini mi se reče i američki ambasador. Bizarnim stvarima se bavimo. Upravo, vrlo tačno. Dakle, mi stalno zanemarujemo, kad kažem mi, ja ne mislim, dakle, samo mi, naš narod, uopšte narodi Balkana, zanemaruju stalno suštinske stvari koje su važne za koegzistenciju na bilo kojoj teritoriji. To su suštinske stvari, jesu kako se mi obraćamo jedni drugima, da li mi imamo jedan postulat časnog ponašanja jedni prema drugima, da li lažemo, da li varamo, da li hoćemo da otimamo, ubijamo i tako dalje, da sada ne nabrajamo. Dakle, to su suštinske stvari. Sada, ako mi dođemo u situaciju da nama ove bizarne stvari, kao što je tablica, kao što je, ne znam, neki papir, dokument koji nema nikakav značaj za život, postane tema oko koje se mi svađamo, oko koje mi hoćemo da ratujemo, oko koje mi hoćemo pravimo nemire, onda to govori da mnoge stvari tu u temelju nisu u redu. Ja ovdje vidim da jednostavno od kada su krenuli ti pregovori kosovskih Albanaca sa nama, da jednostavno nisu postavljeni, da stvari nisu krenule od pravih osnova. Pravi osnovi moramo da postignemo pomirenje među sobom, da se ne mrzimo. Dakle, da prvo prestanemo da gledamo jedne druge, tako reći, kroz nišan. Da damo šansu jedni drugima da uspostavimo neko poverenje, da kada preuzemo neku obavezu, da je izvršimo. Dakle, kad nešto radimo u dobroj veri i kad nešto radimo u lošoj veri. Ako nešto radimo u lošoj veri, mi ćemo od čačkalice napraviti problem. Ako nešto radimo u dobroj veri, mi ćemo prosto, krupne stvari će uvek nailaziti na probleme u realizaciji, ali ako radite nešto u dobroj veri, jednostavno ćete naći način za rešenje. Pomirenje između koga? Između naroda, između ljudi. A je li to moguće pre nečeg što se zove normalizacija odnosa Beograda i Prištine? Pazite sad ovo. Nije moguće, ja, dakle, odmah da se ogradim, ja ne znam albanski jezik i ja ne čitam albanske medije i možda je situacija u albanskim medijima ista ili još gora nego kod nas, dakle, da se odmah ogradim, ja to ne znam. Ali ja znam kakva izgleda situacija u našim medijima. I ako vi imate stalno punjenje, turbo punjenje preko naših medija, takvo da se stalno stvara narativ kao da će nas neko da pobije dole, kao da će svakog časa da izbije rat, kao da nas taj narod mrzi, prezire i jedva čeka da se obračuna sa nama. Onda vi time podstičete mržnju u našem narodu da se isto tako ponaša i dobijete jedan začarani krug u kom se narodi mrze. Dakle, odmah da se ogradi, možda takva ista situacija među albanskim medijima. Ja ne pratim albanske medije, ali kada izlistam naslovnice domaćih medija i kada vidim, ne znam, Kurti hoće da pobije Srbe, Albanci spremaju pogrom i tako dalje. I to je se pisalo u prethodnim mesecima, ali ništa od toga što je napisano u srpskim medijima se nije desilo, ali ono što je se desilo kao posljedica jeste da su ljudi dobili jednu gorčinu čitajući sve to, ta gorčina je ostala. Možda je cilj da se otežaju pregovori između Beograda i Prištine. Ja to tvrdim, naravno, jer kao što ko poznaje moje delovanje i moj aktivizam, ja tvrdim da to jeste u interesu jednoj, tako reći, svetskoj sili, mada to više nije svetska sila. Ja tvrdim da je to u interesu Ruske federacije da ovdje stalno, da Srbiju dovodi u konfliktnu poziciju prema svim drugim narodima. Ili bar da zadrži Kosovo kao zamrznut konflikt da bi mogla ona da trguje. Prvo da zadrži Srbe u mentalnom stanju defanzive, da mi mrzimo ceo svet, odnosno da stalno imamo osjećaj ugroženosti. I stalno se nama podstiče da mi treba da imamo osjećaj ugroženosti da će nas Amerikanci ne zna što uraditi, da će Evropa ne zna što uraditi, da će Hrvati, Bošnjaci, kosovski Albanci ili ne znam ko već sve na svetu. Ja to ne generalizujem, ja mogu da vam iznesem konkretne i egzaktne podatke. Drugo da vas pitam ovo kad govorite o pomirenju. Samo ovaj da završim ja misao. Uvek vas ja pustim. Da, vidim. To nam je poznato. To smo već naučili kako vi mene puštate i kako se ja uživam u vašem puštanju. Pa kažete kad sam vas prekidao. Evo nikad. Ni sad. Čak ni sad. Dakle, postoje mediji u Srbiji koji su proruski mediji. Prosto postoje. Evo ovi ovdje. Proputinovi. Proputinovi. Tačno je to. Tačno. E sada, kad otvorite i zanalizirate medije, vi ćete vidjeti egzaktno, nema greške, da upravo ti mediji seju mržnju u našem narodu i stvaraju mu bezrazložan, lažni osjećaj ugroženosti. Zbog tog osjećaja polako, vi ne možete da verujete. Da novinari seju mržnju. Stvarno? Stvarno? Nemojte da vas podsjećam. Misliš da to rade pekari? Nemojte da vas podsjećam. Pekari, konovari. Nemojte ja da vas podsjećam. Nemojte sad da vi branite vaše kolege iz Proputinovih. Jer se ne ljuti tako vas dama prekida. Dakle, ošto se ne radi o tome. Ne radi se o tome da li je gospođa dama ili koleginica. Ona je osoba, jedna divna osoba. Prema tome uvijek će dobiti reći. Srećavam da vas neću prekidati. I znamo da će prekršiti. Mogu da kažem jednu relevantnu činjenicu, da je albanski narod divan narod, da mi Srbi smo sa Albancima živeli u jako dobrim, pre svega ljudskim i moralnim odnosima. I nikada nismo imali problema. Ja počevo te redakcije, potom i tako dalje. Da se vratimo na današnji trenutak. Znam, ali ne postoji mržnja srpskog naroda prema Albancima, niti običnog naroda prema Srbiji. Medijima se stvara ta tenzija. Ne ulazim u to, zaista. Znači, to su naši građani. Konkretno pitanje. Mi priznajemo njihove lične karte i oni mogu da putuju s tim ličnim kartama. Sada je problem tablica. Evo ovakav slučaj, pričao mi čovek iz Štrpca. Bio je na moru u Grčkoj. On ima RKS tablice. Najnormalnije je ušao u Grčku sa RKS tablicama. Čak se sreo sa Albancem iz Uroševca, koga zna. I on je bio na moru u Grčkoj. Isto sa RKS tablicama. Grčka ne priznaje Kosovo kao državu. Ali sa njihovim tablicama priznaje tablice. Otkud su tablice simbol državnosti, a lične karte nisu. Upravo ste, potpuno ste to lepo zaključili. Upravo je to namera Kurtija i njegove vlade da završi i formira državu Kosovo. To je jedan od načina. Ali upravo ovo što ste rekli, očekuje nas vizna liberalizacija i to je besmisleno. Vizna liberalizacija? Tako je. Mislite Kosova? Da, da, uopšte da. Bilo je najave ovih dana. Mi to imamo već 10 godina. Mi imamo 10. I ovo kolega što je rekao, ja smatram da je to samo posledica. Krupnije se stvari dešavaju. Zašto je naša država tolerisala 10 godina kako je zaključen Briselski sporazum, da ne insistira na formiranju. Mislim, malo jače, malo, da ne kažem, advokatski i tako dalje. Nekako se povlačile i tako dalje. Po meni je to prethodno pitanje. Ja imam utisak drugačije vrste. Dakle, ono što ja, na primjer, kako ja vidim da Srbija treba da se ponaša, kako bi morala da se ponaša u ovom prethodnom periodu. Prvo mora Srbija da teži da od sebe stvori švajcarski sat. Da stvori od sebe jednu državu koja je pristojna za život, u kojoj postoji jedna vrlo jasna vladavina prava, vladavina zakona i tako dalje. Pa kad uredi vrlo jasno i čvrsto na taj način stvari u svojoj kući, onda može da upire prstom u svakog drugog i da kaže mi smo uradili, vi niste i tako dalje i da onda naša reč ima izuzetno jaku težinu. Ako mi dolazimo stalno u poziciju da se kod nas, dakle na teritoriju koju mi efektivno kontrolišemo, zakoni ne sprovode na način onako kako su propisani, pazite, izađite na ulicu i pogledajte koliko je smeća dalje da ne govorimo. Da ne govorimo o korupciji i o svemu drugome. Dakle, izađete na ulicu, vidite koliko je smeća, to vam govori koliko se zakoni ove zemlje poštuju. Sve dok vi to smeće ne pokupite u svojoj kući, dakle, onda, dobro, sad možda svoje kuće, da ne ulazimo u te sad statusne stvari, ali sve dok vi ne pokupite smeće na teritoriju koju vi kontrolišete, vi nemate prosto, nemate težinu niti autoritet da kažete na teritoriji na koju ne kontrolišete da sad neko drugi treba da pokupi smeće. Tako vam je isto i sa administracijom, i sa kosovskim tablicama, i sa ovim. S tim što ovo moramo da naglasimo. Pazite sad, problem su sada odjednom kosovske tablice i sve ovo što mi pričamo. Deo kosovskih tablica. Da, da, tako je. A s druge strane, naši, ovi predstavnici, kako se zove, Srpska lista, pa oni imaju identifikacione dokumente Republike Kosovo. Ulaze u parlament sa ličnim kartama Republike Kosovo. Identifikuju se na ulazcima u ministarstva, tog Kurtijevog ministarstva, sa tim ličnim kartama koje je potpisao upravo Kurti. Voze kola sa RKS tablicama. Prema tome... Jel druga ne bi mogla? Prema tome, očito ovih 9.000 vozila služi za neku vrstu političkog potkusurivanja i očigledno za ostvarivanje nekih drugih političkih interesa. Umesto toga, autoritet iz Srbije prosto treba da kaže ljudi, mi time nećemo da se bavimo, to nije interes tog naroda, to nije interes ove zemlje. Interes ove zemlje jeste da se bavi kako ljudi na terenu žive, da li može da se obezbedi stabilnost koja će da omogući kasnije ekonomski razvoj ili će da to bude stalno trusno tlo od kojeg će stalno bežati... Milorade, da otimaju vozila zbog parčeta tablice. Ne zaboravi da posle ovoga imamo Kosovo. Počeo si s Kosovom i nemoj da sada... Počeo sam s Kosovom namenu. I nemoj da nastavljamo s Kosovom. Srbi imaju 45.000 vozila, na Kosovu samo 9.000. Ja se slažem sa tim, ali ja ne mogu, dakle, prvo ja nisam diplomata koji je uključen u te vrste pregovora. Ja, dakle, kada, na primjer, ja sam otac, recimo, i ja nikada neću doći kritikovati vaše dete. Ja prvo kritikujem moje dete, kako se ono ponaša. Ja nikad neću da govorim kako vaše dete treba da pere zube i kako treba da se oblači. Ja govorim kako moje dete treba pere zube i prvo će kritiku da dobije moje dete. Tek kad ja moje dete dovedem u red, ja ću smeti da se usudim, i to vrlo malo, da moje dete i ponašanje mog deteta poredi sa vama. Isto tako i ponašanje moje vlasti, moje države, mojih zakona u odnosu sa nekim drugim. Zato ja prvo uvek gledamo šta mi radimo loše, da li mi treba da se ponašamo bolje. Ako se mi ponašamo bolje, onda da ja vidim, čekaj ti tamo kako se ti ponašaš. Dobro, evo nova vlada, hoće li, evo i mi u najavi smo rekli, hoćemo da guramo kao do sad ili će nešto biti drugačije? Pa ja smatram da su oni pred ozbiljnim zadatkom. I ako je ko od ministara mislio da dođe i samo da sedne u fotelju, onda bolje da odmah ode. Mislim da niko to nije mislio. Lično mislim... Čitaju oni novine. I gledaju nas. Mi, kolega i ja, smo advokati u parnicama, krivicama, privrednim subjektima. Verujte, krajnje smo nezadovoljni. Prvo našim ministarstvom, koje nam na neki način pripada. Eto, ajde malo nešto konkretno. Kažete nam šta mislite o novom ministarstvu pravde i koji su zadaci? Gospođa Maja Popović je bila u prvom mandatu. Ona je izuzetan čovek, izuzetan sudija bila. Međutim, ona sada više ima političku ulogu. Naši sudovi su strašno neažurni. Ne postoje odgovarajući kapaciteti pisarnice, sudijskih pomoćnika i tako dalje. Za to odgovoran predsjednik suda ili ministar pravde? Predsjednik suda, ali on zavisi od ministra pravde. I da li tu nema dovoljno inicijative? Ali mi kaskamo, ja sam 28 godina advokat, mi stalno imamo problema, da li je nešto ažurno, jedna obična klauzula pravosnažnosti, čeka se po 3-4 meseca umjesto... Znači, mora mnogo više sredstava da se uloži... A zašto su sudovi neažurni? Zato što nema ljudi? Nema ljudi, to ste dobro me sada podsjetili. Jedan sudija, recimo u višem sudu, ja kažem, sudija, kada ćete uraditi presudu? Kaže, da li vi verujete, ja imam 800 predmeta. 800 predmeta. To fizički nije moguće obraditi i tako dalje. I onda trpi pravosuđe i na uštrb kvaliteta i malo... Ne samo to, nego prosto u onim mišljenju Evropske komisije o našem napretku. I da vam kažem, veoma veliki broj kolega će me sigurno u tome podržati. Postoje tužbe za prekoračenje razumnog roka suđenja, gde je sud u Strasburg već nekoliko puta odlučio i sada se automatski primenjuje. Pazite sad, znači, aj prvo da dam odgovor na ovo, da krenem sistematični odgovor, da nekako struktuiram odgovor na ovo pitanje. Dakle, Srbija je dobila lošu vladu, užasnu vladu. Ja ne ulazim u pitanje pojedinosti, stručnosti i tako dalje. To je neko drugo pitanje, političko pitanje u kojem imam snažno mišljenje, ali neću sad ulazim u njega. Užasnu vladu je dobila zato što u toj vladi se ponovo nalaze ministri koji su pod izuzetnim i snažnim uticajem Vladimira Putina i koji će u svakom slučaju donositi odluke u korist Ruske federacije umjesto u korist naroda ove zemlje. I najmanje su dva ministra u toj vladi takva, Dačić, Selaković. I tu nema nikakve dvojbe da li je to tako, to je tako. Sva sreća, to je, dakle, dva, vrlo snažna i uticajna, a mogu i dalje da krenem da elaboriram, ali ovu dvojicu svi znamo. Sva sreća, Vulin više nije u toj vladi, bit će katastrofa ukoliko on dođe na čelo obaveštajnih službi, onda ova zemlja bukvalno može da se pozdravi sa svojom istorijom i da kaže, nažalost, svi ovi milioni ljudi koji su poginuli da bismo mi danas imali državnost kroz istoriju, su džabe poginuli. Nadam se da se do toga neće doći i da će ova država sačuvati malo razuma tu. To je prvo. E sad, zašto je ovo važno i sad to sve možemo da dovedemo u vezu sa ovim pravosuđem o kojem je koleginica govorila. Dakle, nisu problem srpskog pravosuđa, su pravosuđa Srbije, samo nedostatak kadrova i tako dalje. Ovo je istina što koleginica kaže da pojedine sudije katastrofa, veliki broj predmeta imaju i ne mogu da stignu. Međutim, opet, u nekim drugim sredinama u Srbiji se dešava da neke druge sudije imaju premali broj predmeta, pa se opet došava isto kašnjenje. Dakle, lenjost nije nešto što se uspostavlja zakonima. Disciplina nije nešto što se uspostavlja zakonima. Za te dve stvari vama je potrebna kultura. Jedna snažna kultura jednog društva. Rimljani antički su je imali, pa su disciplinu postavili na pijedestal društvenih vrednosti i zbog toga je ta imperija vladala svetom. Nemci imaju tu kulturu i zbog toga su u stanju da naprave Mercedes. Mercedes nije nastao tako što je Nemačka donela zakon o Mercedesu. Kaže, mora Mercedes da bude tako, nego su hiljade i hiljade ljudi bili motivisani, disciplinovani i posvećeni određenom radu. Mi, kada ovo društvo sebe diskonektuje. Ali to je četak suviše načelno. Evo, i sada ja dolazim, pa evo, sužavam se. Da imamo institucija. Ako neki imam sudija malo predmeta, pa kasni. Zorane, svaki odgovor zahteva, ako hoćemo pravo rešenje, zahteva sistematično, zato što je njegovo prekidanje konstruktivno, vaše nije. I to je velika istina. Dakle, svako, ako hoćete pravi odgovor, odgovor mora bude sistematičan i sada se bližimo tom vrhu piramide, jel da? Dakle, ako je Srbija sebe diskonektuje od disciplinovanih država, disciplinovanih društva koji su bolji od nje, jer verovali ili ne postoje države koje su uspešnije od nas, valjda to ne treba da se... Ako sebe diskonektujemo od Evropske unije, koja nam je ovdje, od država koje su kvalitetnije, imaju mnogo iskustava, veliko iskustva sa postizanjem discipline, vernoće, onda mi postajemo lenji. Mi sebe ne diskonektujemo. Mentalno. Jedina važna konekcija i zakoni koji su slova na papiru polaze odavde. Ovde je zakon. Dakle, da li vi tolerišete određeno ponašanje ili ga ne tolerišete? Ljudski um je na kraju taj koji primenjuje normu ili je ne primenjuje. Isto tako, ljudski um je taj koji kaže, ja se sada ugledam na disciplinovane radnike Mercedesa ili ja se ugledam tamo na neke propale ruske vojnike, pijane na frontu i Vladimira Putina koji ovdje nam puni glavu. Ljudski um u instituciji. Ljudski um u instituciji funkcioniše ovako. Ljudski um funkcioniše ovako. Dakle, vi imate sistem, strukturirani sistem, iskustva su sveta kako postižete disciplinu u pravosuđu, a da joj ne ugrožite nezavisnost. Isto tako u državnoj upravi. Prosto, vi morate naše ljude da povežete sa tim ljudima, da postoji jedna konstantna međuljudska povežanost, stalni seminari, stalno posjećivanje i onda kad vi dođete iz Srbije, dođe srpski sudija i pogleda tamo kako se ponašaju nemačke sudije, onda dođe srpski stručni saradnik, vidi tamo kako se ponaša švajcarski i tako dalje. Vi počinjete da apsorbujete tu kulturu jednako kao što vaše dete, ako upišete u loš fudbalski klub i u dobar fudbalski klub, on uči dve različite stvari. Kroz vreme takvim povezivanjem vi dobijate da naše institucije postaju efikasnije. A šta je sa predsjednikom suda? Sa predsjednikom suda, pa jeste sad, predsjednik suda ne može... da ti spasi ministar. Predsjednik suda u demokratskoj državi, predsjednik suda ne može da uradi ništa. U diktatorskoj državi predsjednik suda je gazda koji ugrožava nezavisnost sudstva. Dakle, ako je država demokratska, predsjednik suda i ako je sudstvo nezavisno, predsjednik suda samo administrativno-tehničke stvari sprovodi i to je to. Ako je država diktatorska, onda predsjednik suda može da naredi sudiji kako da sudi, može da o tebi oduzme predmet da ga da tebi mimo pravih, mimo pravih. To smo mi advokati, kolega. Vratimo se na ovaj problem koji je... Mogu rečenicu samo jednu. Neažurnost. A kako ima jedan 1008 predmeta, drugi ima 50. 15 godina, tvrdim ovo. U datom trenutku neki nazovi mozgovi koji nemaju mnogo iskustava na terenu sa pravosuđem i tako dalje došli i rekli, znate šta, naša država bi trebala po broju sudija da se poredi sa Austrijom jer broj stanovnika, teritorija i bla bla bla. Glupost. Zato što Austrija 350 godina ima sređene zemljišne knjige, nikada nije imala privatizaciju, nikada nije imala masovna radnička utuženja i sve ovo što smo mi imali od 90-ih na ovamo. I dogodilo se jedno strahovito zagušenje u jednom nerešenom sistemu. Naša država, ako hoće da počisti pravosudne probleme, ona mora da ima 3 do 4 puta više sudija nego što ima Austrija, 3 do 4 puta više saradnika sudskih nego što ima Austrija, a pritom mora da realni pravosudni aparat na terenu to isprati, što u prevodu znači morate imate kvalitetne sudske zgrade, morate da imate obučene zapisničare, da vam zapisničarka ne kuca zapisnik sat vremena, ako može da ga iskuca za 20 minuta, da se svuda ta kašnjenja svedu i svi ti poslovi koji se rade 2 sata da se svedu na 20 minuta, to ni jedan ministar pravde u ovoj zemlji nije imao mozga da uradi od komunizma. Ma kakvi? Prvo, on nema viziju. Prvo, evo, potvrdit će koleginica. Nijedan ministar pravde koji je bio ovdje, ministar pravde, nije imao viziju šta znači pravosudni aparat, a drugo, veoma mali broj je zaista bio na terenu da zna kako ove stvari funkcionišu i posebno nije imao jednu vrstu ljudske i profesionalne hrabrosti da se suoči sa tim promenama, jer vi kada promovišate te promjene, naravno da ćete naići na otpor i u pravosuđu, i u tužilaštvu, i u advokaturi. Morate da imate jednu vrstu ljudske hrabrosti, da se suočite sa tim kolegama i da prosto nametnete jedan reformistički pristup. Problem je zato što mi u odnosu na Austriju imamo mnogo više predmeta. Dobro, Austrija ima i manji broj stanovnika, 3 miliona i nešto. Znači, ovo podržavam sve što je kolega rekao. Mislim da jeste, skoro sam čula podatak. Smatram, upravo kada sam rekla na početku, svaki od ministara, ako misli uopšte da obavlja časno svoj posao i odgovorno, mora da zasuče rukave. Nama je vrlo slaba karika upravo pravosuđe. Kolega zna da mi na ljudskim naporima kao advokati, možda ima i uticaje ovo što je on rekao, da neko presudi ovako ili onako, ali mi smo na neki način posljednji bastion demokratije koji se bore za svoje klijente. Velika istina. Ovo je šteta što građani ne znaju, ovo je jasno sada što koleginica kaže, to je velika istina, građanska prava, ljudska prava su pretrpela sve ove nedaće kroz istoriju, isključivo zahvaljujući advokatima koji su se borili za to. Jedino što bih, ovako ne bih se složila sa mojim uvaženim kolegom, vezano za Putina, za Makrona ili tako dalje, ja smatram da je to suvišno da govorimo iz razloga što je to nama prijateljska zemlja kao što je i Ukrajina. To su Sloveni. Meni je podjednako dragi Makron i zamalo da kažem pokojna ova... predsjednica Nemačke, kancelarka, tako je, Merkel. Smatram... Angela. Ja bih samo rekla... Nije italijanka. Merkel. Ja bih samo rekla... Vama su podjednaki dragi i oni što su agresori i žrtve. Ja ne smatram da je Rusija agresor, to je moje zaista duboko mišljenje. Mi smo žrtve sankcija. Ja kod mojih roditelja nisam mogla 2 godine da odem. Kada sam otišla, ja cele noći nisam smela da zaspim. Znači, vi ne možete da pretpostavite kakav je to strah, iskonski strah. Groblja su nam uništena. Napadi non stop. Znači, jedinu veru imam u taj srpski narod koji duboko osjeća svoju otadžbinu Kosovo i Metohiju, kao što i mi svi, i mislim oko toga nema pogađanja. Ali Putin pobegao sa Kosova i povukao ruske trupe koje su trebali da čuvaju mir i rekao, evo zapade, vi čuvajte ovdje mir i to je to. Prema to pa Jeljcin, sve jedno. Ko je bio Jeljcin? Pa Putin nije vratio. Aman bre, Putin je došao 2000. godine, povukao je Putin 2003. Kakav Jeljcin? Jeljcin je poslao na Kosovo. Ja mogu samo da kažem da se radi o globalnom... Ja ništa ne znam. Pa kako ne znaš da je Putin povukao Ruse s Kosova? Za vreme Jeljcina su, ja govorim, došle trupe na... Došle. Jeljcin ih poslao, Putin povuko. I nema više mi kažeš... Ja samo bih ovo rekla... Kad on kaže povuko, ti kažeš bio Jeljcin, nije Jeljcin. Ja kao novinar sećam se. Smatram da se radi o globalnoj politici na koju mi ne možemo mnogo da utičemo. To što smo mi u Ujedinjenim nacijama glasali za rezolucije koje... To prihvatam, apsolutno. Oglašavaju za agresora. To ne prihvatam. Ne, ne prihvatam sve to što je u Ujedinjenim nacijama. Znači, Rusija je agresor. Pa ne znam da li baš tako piše. Ne ulazim u to. Čak se u tojim rezolucijama za koje smo glasali traži da se povuče sa cele teritorije Ukrajine, uključujući i Krim. Mi se slažemo, mislim ja se slažem. Ne, ne, imate pravo da budete protiv državne politike, to ništa nije sporno. Da vam kažem, ja samo... smatram... Ti se zovu opozicionari. Mi štitimo... Ja nisam ni u jednoj stranci, iako su me sve zvale od početka. Opoziciono mišljenje, ne slažete se sa državnom politikom. Pa da vam kažem, mi advokati naročito umemo da procenimo i političare, i sudije, i tako dalje, ali mogu nekog da osudim za nešto što je loše, ali ne volim da pljujem nikog, a posebno Putina. Zato što... Njega naročito. Zato što je stao, meni to podsjeća na Kosovo. Moje mišljenje je da ne treba uvoditi sankcije, zato što smo mi žrtve najstrašnijih sankcije koje jedna država u svetu. To su nam uvele Ujedinjene nacije. Puštite završi. Uvela nam Rusija. Ovaj čovjek, znate li da je ovaj čovjek žrtva sankcija? Rusija osnovala Haški tribunal. A da li znate da smo mi... A komu je uveo sankcije? Ko je Karadžić uveo sankcije? Sećate? Sećam se. Je li Bugarska ili Srbija? Hoće da napadne ženu. Srbija. Ima jedna važna događaj koji se dogodio. Ne napadam ženu, samo je podsjetio. Mi štitimo integritet naše celokupne teritorije kroz nepriznavanje, znači ovih, u stvari kroz priznavanje rezolucije u Ujedinjenim nacijama. Mi imamo rezoluciju 1244, toga treba da se držimo i podržavam ovo što je kolega rekao, da se više govori o tim međusobnim odnosima običnih građana, Albanaca i Srba. Mnoge od njih dolaze ovde. Moji neki prijatelji su bili sada u Prištinu, obišli Kosovo polje. Da se vratimo Putinu. Jako su lepo dočekani. Ima dve teme, samo vrlo kratko i efikasno. Zašto diraš Putina? Kad ga Srbi vole. Zašto je zločinac neviđene vrste posle Hitlera ovom Evropom. Hitler, Milošević, Putin. To su tri užas, dobro, ima i ovih drugih, da ne nabrajam. Dakle, pazite ovo. Prvo. Postavit ću vam posle pitanja, apropo toga Hitler Milošević. Imam baš za vas pitanje. Prvo, ubede nas da je izuzetni uspeh Srbije to što Kosovo nije ušlo u Interpol. Ubede nas. Počnu Srbi da aplaudiraju i kažu bravo, državna politika, Kosovo nije ušlo u Interpol. Posljedica toga što Kosovo nije ušlo u Interpol jeste da svaki kriminalac iz Srbije pobegne na Kosovo i tamo je bezbedan jer prosto tamo Interpola nema. Dakle, totalna budalaština. Mi umjesto da ostvarujemo, nisu naši građani samo na severu Kosova. Naši građani su i u Kragujevcu, i u Beogradu, i u Smederevu, i u Subotici, i tako dalje. Svuda su naši građani. I mi proglasimo nešto što je samoubistvo, proglasimo za državni uspeh. Tako funkcioniše naša pregovaračka politika oko Kosova. Pod jedan. Pod dva, sinoć se održi u Beogradu u 4 sata prvi put u istoriji ovog grada da su se okupili Rusi i organizuju događaj pod nazivom Dan podsjećanja imena. To je događaj u kome svo rusko stanovništvo na planeti dođe i čita imena žrtava staljinističkog terora, gde brojke variraju od 20 miliona do 60 miliona pobijenih ljudi u Sovjetskom savezu zbog ludaka Staljina, njegovih gulaga i svega u tom istorijskom periodu za vreme Staljina i godinama nakon toga. Pazite šta se dešava. Jedan tužan događaj koji u ovoj godini istovremeno podrazumeva i čitanje žrtava u Ukrajini. I dogodi se to čitanje ispred ambasade Ruske federacije sinoć u Beogradu. I sada ima, ja sam napravio par snimaka oko toga jer sam i ja bio tamo. Kad je to bilo? Juče u 4. Pa nije sinoć u 4. Pa dobro, juče u 4. Pomislio sam da je bilo u sred noći. Pa dobro, nisam ja bezgrešan, ja umem da pogrešim u izlaganju. Dakle, juče u 4 je bilo i sad Rusi formiraju red, jedan tužan događaj, svi sa pijatetom, to je čitaš imena pobijenih ljudi, ni krivih, ni dužnih. Za koje ti znaš da su pobijeni. Pa tako je, dakle, ima memorijal organizacija u Rusiji koja je dobila Nobelovu nagradu, koja prikuplja i istražuje stotine i stotine, milione i milione imena koji su pobijeni, jer mi ne možemo ovdje da shvatimo kako to izgledalo u sovjetskoj eri. Prosto nestane vam član porodice, samo dođe, nestane i vi nikad ne dobijete trag o njemu. Ni da je ubijen, ni da je živ, ni gde je zakopan, ni da li je zakopan, ništa. Ne povratila se ta vremena. Tako je, dakle, nikad mi ne može da se povrate, jer mi nikad nismo iskusili to. Mi nikada to nismo, ne možemo da shvatimo. I sad, pazite sad ovaj apsurd. Rusi i Ukrajinci, ali većina Rusi, čitaju imena svojih predaka. Znači, ko sad ja da pročitam ime dede poginulog od Staljina? I pritom uvaže nas, prvo pročitaju imena Srba koji su pobijeni od strane Staljina, jer je bilo odavde ljudi koji su živeli u Rusiji tamo. Šta uradi ovaj, ne znam kako da ga nazove, Bocan-Harčenko? Dakle, jedan hodajući užas Beograda, iako je diplomata, njemu treba da se, on treba se proglasi persona, on treba se, pa šta je uradio? Molim, pa slušajte dobro, kad vam ispričam priču, dođem šta ćete vi da kažete. Pa evo, slušajte priču. Dakle, dođe čovek i dok ovi čitaju imena pobijenih ljudi, on odvrne muziku u ambasadi na sav glas preko razglasa, da ometa ove ljude koji čitaju imena mrtvih. A to je bilo, znači, pred ambasadom, jel? Ispred ambasada, evo vam na telefonu. Otvorite moj Twitter, ja snimio, nalazi vam se snimci tamo. Dakle, i pušta čovek, veseli se. Dok ovi čitaju imena mrtvih, Bocan-Harčenko se veseli u ambasadi i pravi žurku. Mogu da zamislim uz koje količine još i alkohola tamo. To sad ja imam pravo da zamišljam, jer čim je muzika tu. Neverovatno. A možda je on u duši staljinista. Kakva nagađanja, ja bio tamo. Nemojte meni pričati, ja bio tamo. Molim? Da vam kažem. Dakle, da se razumemo, šef ambasade. Možda je portir pustio, a ne on. Jel da, može da se dogodi sad u vladi Srbije, da polako. Dakle, može sad da se dogodi da portir u vladi Srbije odvrne razglas u vladi Srbije, a predsjednik vlade kaže, pa ja nemam pojma, to je neki portir. Mislim da u vladi Srbije može, ali u Ruskoj ambasadi ne može. Pazite ovo, znači, sa jedne strane mrtvi, s druge strane Bocan-Harčenko u ambasadi pušta muziku preko razglasa. Ništa odvratnije nisam video, to vam, dakle, sad možete zamislite, povorka ide da sahrani čoveka, a onda neki ludak zaustavi auto i odvrne tamo neku muziku dok sahranjuju čoveka. Užas iz Ruske ambasade, taj čovek treba istovremeno da se proglasi personom non grata, ne samo zbog ovih razloga, i zbog brojnih, on treba odmah da se proglasi personom non grata, on ima ambiciju da utiče na politiku ove zemlje, on savetuje političare ove zemlje, on se meša u društvene događaje ove zemlje i pritom pokazuje jedno užasno nevaspitanje koje ga diskvalifikuje da ikada kroči na ovu zemlju. Persona non grata mora da odmah. Kažite, i Hill to radi. Kažite što je Hill. Ne radi to Hill, dakle, to Hilla niste mogli da vidite uopšte da radi. Ja, kultura mi je, također smatram da je, ja smatram, nama su svi ambasadori potrebni i mi treba da budemo diplomate. Poštujem i ovog Harčenka iz razloga što nikada nisam, pratim, čula neku izjavu koja, kao što vi kažete, direktno se meša. Mi mislim da smo se distancirali od Rusije, baš zbog našeg... I mi ga poslušali. puta u Evropu. Neka kaže, ona vas ne prekida. Dobro, ono, izvinjam se. Ne, ne ljutim se ja, navikla sam u sudnici. Imamo mi ja i koleginica dobar odnos, nije to sporno. Naše puta u Evropu. Distancirali smo se zbog naše... Distancirali smo se, nismo priznali te... Tako što smo glasali, kako smo glasali to. Jeste. Mi smatramo da smo sami sebi najbitniji, da sačuvamo državnost cele Republike. A kolega, sve ovo što je pričao i ovim tablicama, jeste to beznačajno i na kraju smešno. Ali to je proces zaokruživanja te državnosti. Ali trebamo da imamo u vidu da svaki dolazak, pa i ove Ursule i tako dalje, je prilika da se neposredno ipak sretne sa Srbima, stekne neki drugi utisak i tako dalje. Vi verujete tim emisarima? Gospodin Janković, jel verujete tim emisarima što dolaze? Oni što donose pare. Ne znam, ja sam rekao emisarima, nisam rekao da donose pare. Iskreno, zapadna politika... Pa je li donela pare? Pa donela je sad 165. Pa je li veruješ da će da da? Da je zapadna politika po samu zapadnu Evropu pogubna. To govore da prosto Amerikanci, pretpostavljam, utiču na njih da se donose besmislene odluke. A oni ne bi sami, nego ih teraju Amerikanci. Ja mislim da ne bi sami. O Bože. Rekao sam da imam jedno pitanje za vas. Ajde, da vidim, znam da su vaše pitanje uvek mudra i sežu na boku istoriju. Hvala vam na to. Neutralna i bez stava. Slušajte sad. Vrlo objektivna pitanja. Dinko Gruhonjić, novinar i profesor filozofskog... Da. Profesor filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Profesor? Slušajte, kako ti ne znaš ko je Dinko Gruhonjić? To je novinar. Pa kakav profesor? Slušaj dalje. I profesor je. Pored proruskih protesta, zamera što se na košarkaškoj utakmici Partizana i Zvezde u Beogradu i na fudbalskoj utakmici Crvene zvezde i Glasgow Rangersa na stadionu Rajko Mitić navijači klicali Putinu. Bravo za tog profesora. Pa je to zabranjeno? Bravo za tog profesora, on je potpuno u pravu. Pa čekajte, je zabranjeno da kliču Putinu? Pa čekaj, je li pitanje ili nije? Jeste, evo ja pitao. Pa pazite, mnogo toga nije zabranjeno. To ne znači da je pristojno. To ne znači da je normalno. Naprimjer, ovo juče što je radio Bocan-Harčenko sa puštanjem razglasa i muzike dok ljudi čitaju imena mrtvih nije zabranjeno, ali je odvratno. Odvratno. Nemojte odvratno, neukusno. Možda je vama neukusno. Meni je odvratno. Ne mogu da upotrebim tako ružan termin. Nemojte vi, a mogu li ja da upotrebim? Ili imate ambiciju da meni namećete koje ću ja reći da upotrebljam kada opisujem određenu situaciju. Dakle, odvratno. Odvratno. Završavam. E sada... Počinje vest. Kada navijači, kada narod jedne zemlje kliče vladaru druge zemlje, car Dušan to nazivo veleizdajom i seko im glavu. Pa jasno je to, nego moramo da idemo na vesti. U redu. Moramo da idemo na vesti, nažalost. Hvala puno na gostovanju. Hvala tebi, Milorade. Jeste razumeli sad? Taj profesor nije reagovao u Hrvatskoj kada kažu Srbe na vrbe. Ja ne mogu da reagujem u tuđoj zemlji, ja sam u svojoj zemlji, ja mogu u svojoj kući da reagujem, ne u vašoj. U vašoj kući reagujete vi. U svakom slučaju, zajedničkim naporima idemo u Evropu. Hvala vam.